Poštovani gledatelji, dobro vam večer u još jednom intervju tjedna. Današnji gosti su gospodin Mladen Novosel iz Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, gospodin Krešimir Sever iz Nezavisnih hrvatskih sindikata i gospodin Vilim Ribić iz Matice hrvatskih sindikata, sve predsjednici ovih sindikalnih udruga. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Pozdrav gledateljima. Današnji povod nam je zapravo vaša inicijativa 67 je previše. Pa evo, krenimo prvo predstaviti inicijativu. Već je većina javnosti upoznata, ali evo, u punom ste jeku, akcija je u tijeku. O čemu se radi? Ova inicijativa je zapravo nastavak našeg protivljenja produljenju radnog vijeka još od 2013. godine, kad su krenule izmjene ovoga zakona za vrijeme SDP-ove vlade, kada je današnja vlast, a tadašnja oporba, bila zajedno s nama protiv produljenja radnog vijeka, a sad su prošle godine promijenili zakon koji je još gori u odnosu na ono protiv čega su bili 2013. Mi smo se tijekom prošle godine aktivno borili protiv cijelog niza nepovoljnih odredbi za građane, međutim, kako se sa vlašću nije moglo niti ozbiljno razgovarati, oni su nas praktički sve skupa doveli pred gotov čin. Tako smo i nakon prosvjeda koji smo imali u jesen prošle godine najavili, ako vlada ne prihvati našu inicijativu i ako ne prihvati naše argumente, nego ide samo pozicijom sile broja ruku u Hrvatskome saboru, da ova inicijativa ide dalje i mi smo krenuli upravo u pravcu koji smo tada i najavili, a to je da ćemo krenuti u prikupljanje potpisa građana za organiziranje referenduma za izmjene nekih od nepovoljnih odredbi ovoga zakona koji je stupio na snagu 1.1.2019. Gospodin Novosel, kako teče sada ta akcija i što je zapravo predviđeno? Po svakom slučaju, evo, mi sad već treći tjedan obilazimo sve hrvatske gradove. Imamo skupove sa našim sindikalnim povjerenicima i sve tri sindikalne središnjice. Dakle, to je jedan dosta organizacijski složen posao i nastojimo maksimalno prije svega dati informacije svim našim sindikalnim povjerenicima, porazgovarati sa njima. Naravno, svi su oni naši potencijalni volonteri koji će biti na svim našim potpisnim mjestima i na štandovima. Tako da u svakom slučaju evo, očekujemo da do 27. travnja, kada će akcija krenuti, da ćemo imati u potpunosti dakle, sve elemente koji su nam potrebni posložene. Znači, od svih mogućih prijava do postavljanja štandova i u ponoć 27. kada krenemo, očekujemo u svakom slučaju da građani u gotovo u svakom mjestu, većem mjestu u Hrvatskoj, imat će mogućnost dati svoj potpis protiv ovakovih mirovinskih zakona i protiv nepravde koja je učinjena i postojećim umirovljenicima i budućim umirovljenicima. Kako će koje će referendumsko ili referendumska pitanja biti? Pa u svakom slučaju mi smo imali jednu veliku dilemu koju smo morali razriješiti dakle, u tijeku donošenja zakona. Dakle, procijenili smo da je daleko sigurnije ići sa referendumskim pitanjem nakon što se zakon donese. Naše referendumsko pitanje je složeno u obliku zakonskog prijedloga. Znači, pitanje će glasiti znači, da li ste za to da se promijeni zakon, odnosno da se donese novi zakon o izmjenama i dopunama zakona o mirovinskom osiguranju. Dakle, mi želimo promijeniti 4 uvjeta u postojećem mirovinskom zakonu. Znači, prije svega da radnici idu u starosnu mirovinu sa 65 godina, 15 godina mirovinskog staža u odnosu na sadašnje zakonsko uređenje od 67 godina. Želimo isto tako da se u prijevremenu mirovinu ide sa 35 godina mirovinskog staža i 60 godina života. Da svi oni osiguranici ili radnici koji ranije ulaze u svijet rada sa 19-20 godina, ako uspiju skupiti 41 godinu staža do 60. godine života, da mogu ići bez penalizacije. I onaj četvrti uvjet koji je možda jedan od najvažniji ili kojim su i sadašnji umirovljeni, odnosno sadašnji radnici koji idu u mirovinu već sad, daleko najviše pogođeni, a to je penalizacija koja je sada izuzetno visoka, ona je 0,3% za svaki mjesec prijevremenog umirovljenja,
Ako idete 5 godina u prijevremenu mirovinu, vama se i ovako niska mirovina umanjuje za 18%. Po našem prijedlogu to bi bilo 0,2% za svaki mjesec prijevremenog umirovljenja, odnosno 12%. Dakle, to su 4 ključna uvjeta koje mi želimo promijeniti ovim referendumskim pitanjem. Referendumsko pitanje ima snagu zakona, tako je sročeno. Kada se na referendumu to pitanje skupi, naravno, onaj većinski broj glasova koji je potreban, to će biti u svakom slučaju zakonska forma i Sabora Republike Hrvatske više neće tada imati mogućnost ništa mijenjati u tom i mi smo sigurni da će to djelomično ispraviti nepravdu, ali isto tako ćemo biti apsolutno spremni i nadalje raditi na dograđivanju mirovinskog sustava, jer bez daleko više broja zaposlenih i bez rješavanja ove velike sive ekonomije u Hrvatskoj nema tog mirovinskog sustava koji može biti dugoročno drživ. Ministar Pavić ove svoje poteze, odnosno poteze vlade vezane za mirovinsku reformu opravdava neodrživošću mirovinskog sustava. Pa evo, po vama, vaš komentar, gospodine Ribić, je li mirovinski sustav održiv i na koji način i zašto ministar kaže da su morali uvesti ove mjere? Da. Pa ne služi na čast ministru da dezinformira javnost. A još manje mu služi na čast to da sredstvima našim sredstvima, sredstvima poreznih obveznika, širi propagandu kroz one spotove na Hrvatskoj televiziji. Trebali bi, da su časni, trebali bi nama omogućiti i da mi platimo jedan takav spot na teret sredstava poreznih obveznika, tako da se čuje i druga strana. Da. Gledajte, mirovinski sustav je više nego održiv. Dakle, mirovinski sustav nije u krizi, da tako kažem. Evo vam jedan podatak. Hrvatska izdvaja 10,6% ukupno sredstava za mirovine u bruto domaćem proizvodu. A Europska unija prosječno izdvaja 11,2%. Dakle, već sada mirovinski sustav je sasvim uklopljen u jednu prihvatljivu troškovnu konstrukciju. Ali mirovine su niske. I da bi ih se povećalo, naravno, nešto treba poduzimati. Oni tvrde da će, s obzirom na demografiju i demografske prilike, da će stvari biti još i gore, pa će mirovine biti još i niže. I to govore da će to tako biti ako se ne produlji staž za 15 godina. Međutim, stvari stoje malo drugačije. Oni, znači, odakle oni polaze? Oni tvrde da mirovine će biti niže, oni polaze od sadašnjeg stanja ekonomije, sadašnje ekonomske politike. Rast bruto domaćeg proizvoda sada je 2%. Vi sa 2% povećanja bogatstva nacije svake godine nema šanse da riješite jedan problem. Omjer nepovoljan umirovljenika i radnika 1:1 ne možete riješiti sa ovako niskom stopom rasta. Dakle, oni kažu, mi ćemo idući 15 godina i dalje imati tako nisku stopu rasta. Valjda oni misle stalno ostati na vlasti, pa će onda stalno oni imati tu, voditi takvu neaktivnu ekonomsku politiku koju im servira Berlin sakriven iza Brisela. Dakle, servira im se jedna ekonomska politika, oni nemaju nikakav aktivan niti proaktivan odgovor, oni provode ono što im se kaže i rezultat toga je ogromna depresija u kojoj se nalazi cjelokupna nacija, ne samo gospodarska, već društvena. Rezultat je egzodus od 350.000 ljudi. To nije više iseljavanje, to je egzodus nacije. Ne može biti gore, to je kataklizma. Ova mirovinska reforma je to još i... Pa i sada onda, da, to vam govori o tome kakva je ekonomska politika. Ne treba nam teoretičari da nam kažu ili to dobro ili ne. Mi trebamo samo vidjeti da imamo egzodus nacije. E sad, ako oni misle nastaviti idući 15 godina s takvom ekonomskom politikom, onda su u pravu. Znate, onda stvarno će mirovine biti 25%. Pa nije rješenje, nećete vi povećati mirovine tako da povećavate radni staž. Vi ćete povećati mirovine tako da povećate bogatstvo nacije, da pojačate proizvodnju i gospodarstvo. A druga stvar koja je jako važna, u svijetu vam strašno raste proizvodnja materijalnih dobara. Dakle, bogatstvo je sve veće i veće. Produktivnost radnika
je porasla u zadnjih 34 godine dvostruko. Plaće su u svijetu, globalno gledajući, jedva porasle za 10%. Gdje je ta razlika? Ta razlika je nestala u nejednakostima koje su povećane. Dakle, 44 čovjeka u svijetu imaju pola imovine cjelokupnog čovečanstva. Dakle, neshvatljive su razlike se dogodile u zadnjih 30-40 godina kao posljedica jedne ideologije, neoliberalne ideologije. Dakle, prema vama ova mirovinska reforma nema nikakvog temelja i postoji konkretno rješenje. Ali, možda samo da dovršim misao što sam htio s time reći. Dakle, ako raste tako materijalno bogatstvo i ako toliko mali broj ljudi ima toliko imovine, ostaje se pitanje koliko u Hrvatskoj, koliko ljudi ima imovine pola Hrvata. Taj podatak nemamo, a nije slučajno da ga ne znamo. Dakle, a istovremeno raste materijalno bogatstvo, onda će sigurno za 15 godina doći do još većeg povećanja bogatstva u cijelom svijetu, pa će se to preliti na Hrvatsku, ali Hrvatska mali brod na velikom oceanu i kad dođe taj val robotizacije, automatizacije, digitalizacije, umjetne inteligencije, to su sve nečuvene stvari koje se događaju danas u svijetu. Kada taj val zapljusno podići će oceana, onda na oceanu kada je plima podigne se i mali broj. Ali ako nam ostane ovakav zakon? Ali ovaj zakon je nehuman i nema, zašto ja to sad to govorim? Dakle, sredstava će biti. Šta je to kad se proizvode takva bogatstva? Ništa drugo nego novac. Dakle, novaca će biti, sredstava će biti, samo je pitanje za koga. Kako će se raspodijeliti? Ako se ljude tjera da u poznim godinama rade, ogroman broj profesija ne može. Ja mogu. Čak ja mogu jer sjedim u fotelji, pišem za kompjuterom i tako dalje, ali ogroman broj ljudi ne može. Znate, mene ne smeta 61 godina osobno. Ali moramo gledati ljudska bića koja se danas uopće nisu u optici nikome. Dakle, čak i da nema novaca i da neće biti novaca, ova mjera je apsolutno neodrživa, neprihvatljiva. To je isto kao da kažete nema novaca pa ćemo prestati liječiti ljude od raka. Razumijete? Pa to je nedopustivo. To nije uopće prihvatljiva koncepcija. A sve proizlazi iz toga jer naši kreatori ne misle svojom glavom, već slušaju šta im je rekao Berlin. A Berlin im je upravo to rekao. Znate, 67 godina. Evo da čujemo, gospodine Sever, razgovarali smo prije emisije baš vezano za tu brojku 67 i za nekakve naše usporedbe s Europskom unijom, sa zemljama Europske unije i sa građanima Europske unije. Gdje smo tu mi kad se usporedimo prema nekakvom životnom vijeku, prema zdravstvenom stanju? Je li realno ovo gledano na te argumente? Znamo što građani misle, nemamo sad tu puno šta otkrivati, nekakvu toplu vodu. Većina građana se ne slaže s tim produljenjem, ali evo, što kažu argumenti? Pa argumenti su, nažalost, na našoj strani. Mi bismo voljeli da imamo životne uvjete i radne uvjete poput Šveđana, Norvežana, Danaca, nekih drugih zemalja, ali nemamo. Hrvati imaju nekakvu projekciju prosječne dobi doživljenja koja je u ovom trenutku kraća gotovo 3 godine od prosjeka Europske unije. 2070. mi ćemo zaostajati za 1,6 godina za prosjekom Europske unije, za razvijenijim zemljama 3,5 i više godina. Čak do kraja ovoga stoljeća mi se nećemo u prosjeku doživljenja izjednačiti sa prosjekom Europske unije. Nakon 65 godina starosti mi imamo prosječno 5 zdravih godina. Prosjek Europe je 10, razvijenije europske zemlje 15, 16, čak do 17, one koje su već dizale radni vijek. Dakle, niti po godinama doživljenja, niti po zdravim godinama, mi nemamo nikakvih uvjeta za produljenje toga radnoga vijeka i nećemo imati još doista dugi niz desetljeća, ne godina, nego desetljeća. Ovo o čemu je govorio kolega Ribić, postoji i sa druge strane jedna teza koja neprekidno govori da će nama što teku više godine taj mirovinski sustav biti sve neodrživiji i to nam čak servira u jednom dijelu Europska komisija, a onda u jednom svojem vlastitom istraživanju koje se zove Aging Report, gdje se bavi i mirovinskim sustavom i zdravstvom, pokazuje vrlo jasno da će u narednim desetljećima u Europi biti 12 zemalja u kojima će udio troška mirovina u bruto domaćem proizvodu padati.
najizdašnije u Grčkoj do 2070. pašće za 6,6 postotnih bodova. U Hrvatskoj odmah iza Grčke 3,8. Zašto? Grčka je imala najizdašniji sustav, tamo se toliko ležerno, relaksirano išlo u ranu mirovinu. U Hrvatskoj je taj sustav vrijedio još donekle tamo i tijekom ranih 90-ih. Sjećamo se da je to bilo razdoblje kad su žene išle u prijevremenu mirovinu sa 50 godina starosti, muškarci 55. Puna mirovina za žene je bila 55 godina, muškarce 60. Umanjenje je bilo samo privremenog karaktera dok se nisu stekle pune godine za starosnu mirovinu, tada se i mirovina isplaćivala dalje u punom iznosu. Branitelji su tjerani ranije u mirovinu radi toga što su im tvrtke propale u pretvorbi i privatizaciji, pa kad su se vratili iz rata, nisu imali, tako je. Tu su bile poljoprivredne mirovine, tu su bile isto tako obrtničke mirovine. Od 1.1.1999. godine sustav je promijen, muškarci su došli na 65, žene na 60. Odluka Ustavnog suda natjerala je dalje da se krene u izjednačavanje dobi žena i muškaraca, jer su kao muškarci diskriminirani u odnosu na žene, iako Ustavni sud uopće nije u toj svojoj odluci sagledao trenutno stanje u Hrvatskoj i ulogu žene u hrvatskom društvu danas. I sve to vrlo jasno pokazuju projekcije da ćemo mi zapravo imati itekako održiv sustav u budućnosti. Kao što će u Hrvatskoj najveći dio ovih ljudi koji su otišli ranije u mirovinu umrijeti tijekom sljedećih desetljeća, umrijeti će i u Grčkoj, oni njihovi, i kako će Grčka imati taj pad od 6,6 ni od 3,8 postotnih bodova, to pokazuje negdje ovo o čemu je govorio kolega Ribić. Mi sad sa ovim udjelom 10,6, Europa 11,2, mi ćemo 2070. pasti na udio troška mirovina u bruto domaćem proizvodu na 6,8%, a istovremeno će Europa će biti na 11. Znači, kad se tako sagleda, sva ova priča koju nam servira kako resorni ministar rada i mirovinskog sustava i dežurni ekonomski, gospodarski analitičari koji su upregnuti u ista ta neoliberalna kola i vuku samo u pravcu jer čovjeka gledaju isključivo kao trošak, jasno je da sve to skupa ne stoji, da je nama sustav održiv i da će u budućnosti biti zapravo još održiviji kako će desetljeća prolaziti. Ljudi idu sve kasnije u mirovinu, ide se sa nekakvim normalnim godinama, ali ono što nije dobro da ih se upravo tim produljenjem radnoga vijeka tjera da odu ranije. Kako komentirate, oprostite, kako komentirate ministra ovu tvrdnju da neće zapravo većina ljudi ići sa 67 godina, nego da će imati 41 godinu staža pa će moći otići ranije? To bi vrijedilo da smo mi danas recimo u 60., 70., 80. pa i 90. godinama prošloga stoljeća, ali nismo. Tada su ljudi pretežito imali poslove na neodređeno vrijeme, međutim danas opet pokazuju europski podaci, pa nam nitko ne može reći da smo ih mi frizirali, da je Hrvatska je rekorderka u Europi po radu na određeno vrijeme do 3 mjeseca, prvi u Europi. Nama je udio rada na određeno vrijeme sa 10% 2002. u ukupno zaposlenima prošle godine prema podacima Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje skočio na 25%. Dolaze novi oblici rada, nepuno radno vrijeme u nekim internetskim sučeljima, radno vrijeme na određeno vrijeme, sve više će biti razdoblje u kojima će novi zaposleni malo raditi, malo ne raditi. I činjenica je da zapravo oni ovih 41 godinu staža s kojom ih pokušava umiriti ministar Pavić neće doživjeti niti sa 70 godina starosti, a kamoli sa 60. Gospodine Novosel, kako građani komentiraju, evo, u akciji ste, pokrećete cijeli sustav pripreme za referendum, pa ste u doticaju s građanima i sa sindikalnim povjerenicima, kako su iskustva i komentari s terena? Pa gledajte, s jedne strane naravno postavlja se pitanje mogućnosti, zdravstvenih mogućnosti raditi do 67, dakle u odnosu na našu organizaciju rada, uvjete rada u Hrvatskoj, mobbing, stres na radnom mjestu koji je sve prisutan. S druge strane, ono što jednostavno ova vlada žmiri i ne želi vidjeti, ne želi čuti, ne želi pogledati tržište rada, da jednostavno proteklih 10, 15, 20 godina
Poslodavci ne žele zadržavati radnike kad steknu prvi uvjet za mirovinu, dakle pogotovo u onim sektorima od građevinskog, drvno-prerađivačkog, pa da nabrajamo sektor usluga, dakle blagajnice na trgovačkim centrima. Dakle, svi žele mlađe ljude koji mogu brže raditi, koji su zdravi, koji ne idu često na bolovanje i jednostavno poslodavci se takvih radnika rješavaju. Što znači da s jedne strane može ministar produžiti na 70-80 godina, poslodavci neće zadržati radnike. I to je ona tragedija, da istovremeno, dakle, radnici su tada dvostruko kažnjeni. Dakle, s jedne strane kazni poslodavac, jer ih otpusti ranije, dakle, oni više ne mogu primati onu plaću koju su primali. Odu u mirovinu, njihova izračunata mirovina tada je u prosjeku sada negdje jedva, ako je 40 ili ispod 40% prosjeka njihove zadnje plaće. I onda još na to ih, po ih država penalizira sa 18%, kao što sam malo prije objašnjavao, ili sa 0,3 svaki mjesec privremenog umirovljenja, i jednostavno radnici su onda dvostruko kažnjeni. To je poruka, nažalost, svim ovim radnicima koji su otišli u proteklih, što je već rečeno, 2-3 godine, dakle preko 350 tisuća radnika. Radnici danas jednostavno, kad ulaze u svijet rada, oni ni ne pomišljaju da će jednog dana ovdje u Hrvatskoj moći zaraditi mirovinu. Dakle, oni odlaze vani da bi si zaradili nešto za stare dane, da bi si nešto ušparali, stavili u štednju i onda se vratili vamo. Dakle, jednostavno poruku koju je ovaj mirovinski zakon poslao svim, ajmo tako reći, sadašnjim radnicima, pogotovo mlađim radnicima, bježite iz Hrvatske gdje god znate, jer jednostavno to što ćete ovdje plaćati neće vam biti dovoljno ni za socijalnu pomoć u starosti, a da bude još apsurd dodatno veći. Ministar se diči da je, eto tako, sada je omogućio i umirovljenicima da rade neovisno o tome po kojoj osnovi su otišli u mirovinu. Pa čak i onima koji su otišli u invalidsku mirovinu, ministar misli da su oni sposobni još uvijek raditi, što je nonsens. I jednostavno, to je dodatno obezvređivanje ili dodatno omalovažavanje postojećih umirovljenika koji su godinama izdvajali svoj novac u mirovinski sustav i sada kada bi trebali mirno živjeti, dostojanstveno živjeti u mirovini, sada umjesto da im se mirovine podignu na onu razinu da mogu dostojanstveno živjeti, ministar im nudi da rade, da bi preživjeli. I onda još onako, da ne kažem koju riječ bi čak mogao upotrijebiti sarkastičnu, gdje u javnosti ministar navodi da umirovljenici u Hrvatskoj ne rade zato što im nedostaje novaca, nego zato eto tako što se žele družiti malo, što jednostavno im je to potrebno da rade. Kada bi nam tako država bila razvijena, kao što smo već i razgovarali, to bi bilo divno i krasno, ali znamo da većina građana i upravo ovo što radite, radite zbog većine ljudi. Apsolutno. Što kažu ljudi kad s njima razgovaraju. Da, upravo to, dakle, to je ono što, dakle, da jednostavno neće moći doživjeti. Oni su svjesni toga da neće moći ostati na svom poslu. Svjesni su toga da njihov posao je takav, pogotovo onaj sektor koji sam nabrajao, da oni neće moći, čak kad navrši 60 godina, naši poslodavci ne organiziraju poslove koji bi bili prilagođeni starim radnicima. Zapadnoevropski svijet, zapadnoevropske organizacije rada prilagođava posao starijim radnicima. Naši poslodavci jednako tretiraju radnika sa 60, 61, 2, 3 godine i onog sa 22, 3 godine. Oni moraju za njih jednako odraditi posao, što je nemoguće. Evo, za referendum koliko potpisa treba skupiti, otprilike, evo, nije sad bitno u broju, ali... Pa minimalno mi ćemo tražiti službeni podatak, ovisno naravno koliko ima građana, ali to je negdje 370-80 tisuća, nama je to iskreno manje važno. Nama je cilj prikupiti daleko veći broj potpisa, dakle više 500-600-700 tisuća, dakle ciljamo na onu brojku iz 2010. godine, vidjet ćemo da li ćemo je ostvariti. Kada smo prikupili preko 800 tisuća potpisa, jednostavno želimo da taj broj potpisa koji prikupimo bude jasan argument prvo Ustavnom sudu da ni ne pomišlja na neki zarez u referendumskom pitanju, drugo vladi da definitivno shvati da ili će referendum mijenjati zakon, što mi apsolutno očekujemo da referendum mijenje zakon, ili će ga morati sama mijenjati, ali u svakom slučaju referendum ovog puta mora biti i mi ćemo sve učiniti da referenduma bude. Evo, gospodine Ribić, neka završna riječ još općenito
poruka? Ja bi samo poručio ljudima da ne nasjedaju na tu propagandu. Neki dan je bio jedan austrijski kolega pa je nacrtao jednu, odnosno prikazao jednu fotografiju sa dvije slike. Na prvoj je bila četiri radnika nose jednog umirovljenika. I drže ga, on ovako lijepo stoji. On živa. A na drugoj je bilo, to je bilo za 2018. Četiri radnika nose jednog umirovljenika u Austriji. Ne? A onda kaže 2050. druga slika, dva radnika nose jednog umirovljenika, jer njih isto tamo plaše sa tom pričom o demografiji i tako dalje. A svi su zaboravili da zapravo 2050. godine, kad je ta druga slika, da će kraj ta dva radnika biti i dva robota. Da, to je budućnost. To je sigurna budućnost. Kojima neće trebati mirovina. Da. Znate, tako da to sigurno, budite bez brige. Pogledajte taj znanstveno-tehnološki progres, on je nečuven. Životna dob je u prosječnom svijetu sa 31 godine pomaknuta na 65. Dakle, to je jedan, pa kad drugo, glad u svijetu je iskorenjena osim u ratnim područjima tamo. Dakle, pogledajte te mobitele koje imamo. Ponutra je i gramofon, i televizor, i fotoaparat. Sve smo to nosili u torbama. To je nečuvena je promjena koja se događa. Prema tome, mjeriti iz današnje pozicije to što će biti za 15 godina, to je neodgovorno. Ali to samo govori da je to jedna ideologija, jer ti ljudi kod nas na vlasti nemaju kontakt sa životom. Dokaz, oni su, ministri su izjavljivali, a čini mi se čak i predsjednik vlade, da ovaj egzodus, ovo iseljavanje nije problem, jer to smo htjeli, da možemo slobodno putovati. Dakle, to je potpuni gubitak, to je gubitak kontakta sa stvarnošću. Znate, isto je kao ove izjave Pavićeve. I parcijalno gledanje stvarnosti. Da. To je kontakt, gubitak kontakta s ljudima. Znate, to čovjek sa 6-7 godina ne može raditi. Neko je sarkastično rekao, kaže, pa neka sad ministra Pavića, kada ide u bolnicu, neka ga vozi vozač sa 67 godina, neka ga tamo prima sestra sa 67 godina, neka ga onaj nosač koji ga treba nositi ima 67, pa da vidimo kako će se osjećati. Gospodine Sever, poruka za kraj. Pa negdje na tragu ovoga što je govorio i kolega Ribić, ovaj cijeli koncept je zasnovan upravo na tome da će to isto bogatstvo za određeni krug ljudi rasti, a da će svi drugi praktički biti negdje u sustavu maksimalnog iskorištavanja od strane ovih drugih. I kod ovih istih robota, ono što se treba u narednom razdoblju dogoditi, to je da sva ta digitalizacija, automatizacija, robotizacija doprinese i općemu dobru. Na način ne samo da rasterećuje sustav rada od teških poslova i odmjenjuje radnike pri puno toga, nego da na drugoj strani oni isti vlasnici tih novih tehnologija, novih sustava, ne beru svu dobit od njih k sebi, nego da dio te dobiti rasporede za opće dobro u mirovinski sustav, u zdravstveni sustav, u neke druge sustave. Jer danas, kad robot odmjeni čovjeka, onda taj čovjek ode negdje van čekati ili tražiti posao, a sve ono što radi robot, zarada ide gazdi. Taj čovjek dok radi... A taj robot je uzeo posao tom čovjeku. A taj čovjek znači, dok radi, uplaćuje doprinos za zdravstvo, za mirovinski sustav, plaća poreze, kupuje, troši, potražuje. Znači da se u svijetu treba izboriti za sustav koji će u jednome dijelu dio te dobiti, koja će biti besramno velika i već je sada, da se upravo stavlja u sustave javnoga, općega dobra, u javne socijalne sustave, u zdravstvo, u mirovinski sustav, u razne druge potpore. I tada, ne samo ovo čemu je govorio kolega Ribić, ne samo da ćemo imati vrlo održiv mirovinski sustav, nego će se daleko relaksiranije i raditi, i biti u mirovini, i biti zdraviji. Ali to znači da se treba promijeniti taj jedan koncept koji je se više počela preuzimati i Europa u tom jednom svom stremljenju ka jednom neoliberalnom modelu gdje čovjeka gledaju samo kao trošak. A ono na čim bi se trebali vladajući zamisliti i sada je upravo činjenica da se nama javlja veliki broj ne samo ljudi koji su nekakvi
pristaše i pobornici oporbe, njihovi navijači, njihovi birači, nego nam se javlja ogroman broj onih koji su navijači i birači i ove sadašnje vladajuće strukture koji vrlo jasno kažu dajte nam mjesto gdje ćemo doći potpisati, jer ovo što su sad napravili nije ono zbog čega smo im dali potporu. Tako da na nama i zato i ovom prigodom pozivamo sve, tko god može neka se uključi kao aktivista, nama trebaju volonteri, dragovoljci na štandovima. Mi moramo tim istim građanima gdje god je moguće pružiti prigodu da oni dođu dati svoj potpis. I da onda time stvorimo uvjete da konačno građane netko nešto pita. U Sloveniji su se izborili za referendum, pa se na referendumu odbacilo produljenje radnog vijeka. U Švicarskoj je održan referendum i tamo se odbacilo. Znači da se mi zajednički moramo izboriti, moramo građanima stvoriti uvjete. To znači ne samo doći ću i potpisati, nego doći ću i pitati kojih mojih sat, dva, tri ili pet mogu odežurati na nekom od štandova da dam i drugima prigodu da dođu potpisati. Sve pozivamo. Gospodine Novoselisto, evo vaša poruka kratko za kraj. Poruka na hrvatskoj vladi da se ugleda na vladu Slovačke koja je upravo, odnosno parlament Slovačke koji je pred neki dan odbacio upravo prijedlog da se radi do 67 godina u Slovačkoj. Isto tako temeljem argumenata sindikata koji su krenuli u prikupljanje potpisa, očito ti ljudi su bili mudri, prihvatili su ono što građani misle. Ja se nadam da će konačno doći vrijeme i u Hrvatskoj, da će političari početi slušati građane. Ako to neće činiti, onda će morati građani nešto učiniti protiv njih. Gospodo, hvala vam lijepo, želim vam puno uspjeha u radu i do neke sljedeće prilike. Hvala i vama, lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti i vidimo se sljedećeg tjedna.